zavod za konzervaciju prirode. Što se tiče izrade ovog prijedloga plana, on je malo duže traje iz određenih razloga, jer smo imali, nažalost, druge veće projekte, a nam odgovorni drugi. Ali smo se također našli na nekoliko radnih sastanaka sa ministrom odborom. Vezano za vašu primjedbu, mi smo je obradili u izvješću o prethodnoj raspravi, ipak smo uzeli obzir, uzimajući to da je vaša čestica prema prijedlogu izrađivača bila kao i mnoge druge čestice pretvorena u zeleno područje. Vi ste se oglasili tijekom prethodne rasprave, uzeli smo tu opciju kako vas ne bi oštetili i tu smo čestice stavili u građevinsko. Ja vam se zahvaljujem na vašoj dobrodušnosti, ali mislim, prethodna rasprava nije bila rasprava otvorena za javnost. I slučajno se moja sestra tu zadevila, a slučajno nije niko od ljudi koji je ugrožen bio. Ne, ovako, mi takve primjedbe uzimamo u obzir samo tijekom javne rasprave. Da. Međutim, budući da ste se vi ipak oglasili tijekom prethodne rasprave, a uzmajući obzir da ne bi došlo do oštećenja, već smo u tom prijedlogu vaš zahtjev uvrstili i onda smo temeljem toga pregledali i druge čestice i nastojali koliko je to god stručno, u stručnim uvjetima i razlogima bilo moguće smanjiti zonu zelena. Mi bi rado da bi stavili puno više zelenog područja zakone, mi smatramo stručno da zakon to zavrijeđe. Međutim, ne želeći oštetiti nikoga. Mi ćemo svaki vaš prijedlog, koliko to bude moguće, i zeleno vratiti u građevinsko i zato je ova tu javna rasprava. Dakle, prema zakonskom postupku, dakle prema zakonskoj proceduri, javnost sudjeluje isključivo u postupku javne rasprave i u ovom postupku dajemo samo mogućnost svim vlasnicima zemljišta koji nisu zadovoljni da daju prijedloge. A budući da je građani u tom smislu nisu bili uključeni, mi smo uključili mjesni odbor kao predstavnika građana da nam da isto tako i svoje prijedloge u tijeku prethodne rasprave kako bi što napravili što kvalitetni plan. Ali evo, danas smo zato tu da svi građani koji nisu zadovoljni danas daju sve primjedbe. Također, može se dogoditi da mi možda nismo imali nečiju građevinsku dozvolu, jer to je bilo jako puno dokumentacije, pa nismo znali da je na terenu već možda počela gradnja. Eto, tako da molimo stvarno sve vlasnike zemljišta ili koji nisu tu, da ih upozorite da je u tijeku uvid i da daju svoje primjedbe i da nam daju to dokumentaciju. Stanovnici Zatona definitivno ne da nisu zadovoljni, nego su ogorčeni. Ovdje smo skupili u dva dana neko stotinja potpisa, mada nismo išli po kućama i tražili, jer ovo što je rađeno na ovom planu, da se na prostoru koji je tako mali, uz postojeću cestu uz obalu, francuski put, magistralu i budući prilaz autoputu, radi još i cesta između kuća koji ljudima prolaze. Preko imanja uz vrtove, a dobili smo pismo jednog gospodina iz Njemačke, kojemu ta buduća cesta bi prolazila preko kuće. Evo, na to vam mogu dati odgovor, dakle, mi možemo slobodno tu cestu ukinuti, ali imajte na umu da će svima biti oštećeni oni građani koji tamo imaju parcele i oni neće moći biti parcelama graditi. Da, ako se svi za to... Očigledno je da po skupljenim potpisima ni stanovnicima Zatona ne treba kanalizacija. Stanovnicima Zatona je potrebna kanalizacija za koju su postojali fondovi koji je neko... Poštovne stanovne razpoznamo, ali zato postojamo... Ali zato vi spomenuli kanalizaciju. Ja moram da bi bio plan. Da, međutim to ne postoji. Uređenje šetnice ste spomenuli, ne postoji ni sadašnja šetnica. Postoji, zato je 70. godina kao turističko mjesto izgledao kao pravo turističko mjesto, kao što danas izgleda Župa Dubrovačka, a današnji zakon je ruglo turističko mjesto. Da se novci poreznika, hrvatskih obveznika poreznih, ne troši na dorade i izrađivanje i dorađivanje raznoraznih planova, nego da se potroše na konkretno uređenje onoga što već postoji. Evo, ja sam
vezano ovdje za prijedlog plana, dakle za Zlatar Mali, koji je određen prostornim planom. Ukoliko bi stajalište stanovnika Zlatona da oni ne žele ovdje graditi, da žele dostati ovako kako je sada stanje, mi slobodno možemo odustati od izrade ovog plana, možemo i maknuti cestu. Dakle, mi smo danas da se meni da nam se jave vlasnici tih parcela da tražu ukidanje te ceste, da znamo da su suglasni s time, jer moramo djelovati u interesu svih stanovnika Zagreba. Gospođo, u tom internetu vi niste u stanju više vlasnici tih parcela. Ovako, prostite, ja vas molim, ako ćete postaviti pitanje, da postavite na mikrofon ispred svih, a drugo je, pri izradi urbanističkih planova uređenja ide se prvo od pravila struke, da jedno mjesto dobije sve potrebne sadržaje, ne ulazeći previše... Pa evo sad vas pitamo, u ovom... Vi ste pitanje treba i nas pitao, pa je to... Meni je žao, ja ne donosim zakon o prostornom uređenju i gradnji koji nalaže koja se procedura mora provesti. Ja je moram poštivati. I zakon kaže da tijekom postupka izrade plana se javnost uključuje u ovom trenutku. Dakle, vi sad imate, dakle, mi smo sad zato tu da je odgovorna na vaša pitanja. Imate 30 dana, to će malo više da date prijedlog. Dakle, na te stvari vam ja ne mogu dati odgovor. Ja samo još par stvari i onda dajem riječ stanovništvu Zagreba. Mogu vam vaša primjedba u gradnji škole, vrtića i slično. Vi znate da po Zakonu o školstvu Republike Hrvatske škole koje imaju mali broj đaka se ukidaju, tendencija ukidanja, jer imamo postojeću osmogodišnju školu u obližnjem Orašcu. I puno je finije djecu razvoziti minibusom nego da 95 djece bili učiteljice u Zagrebu. Drugo, ovdje pored ovog doma je predviđen javni parking na 2000 kvadrata privatne zemlje. Ne moje, nego jednog drugog stanovnika Zagreba. Slučajno graditelja kojemu je to jedina zemlja na kojoj mora rješavati svoja obiteljska pitanja. Na Sestrinoj i moje zemlji, i s ovim završao, je predviđen put koji se nastavlja na naš privatni put, da bi nam u džardinu iza naše kuće koja je predložena za zaštitu, preventivnu kulturnih dobara, se napravila zelena javna površina. Nema više komentara, evo izvolite neka govori ko želi. Ja,